kako nekoga prevariti? Kada ste na ovome videu, sigurno se to i pitate. Postoji mnogo oblika prijevare, ali sve imaju jedan cilj. Ukrasti novce od žrtve. Postoji mnogo vrsta prijevara. Direktorska prijevara, investicijska prijevara, prijevara s računima, prijevare kod online kupnje, phishing, krađa identiteta itd. itd. Također, postoji još jedna vrsta prijevare, a to je... Način romantične prijevare jest, prvo trebate naći neku aplikaciju. Trebate uspostaviti kontakt sa osobom ili vašom žrtvom. Mogu pričekati prije nego što započnete svoj korisnički račun. Korak 1. Pronađite dobru žrtvu. Sprijateljite se s njom. Korak 2. Preko poruka iskazujte snažne osjećaje. Obasipite žrtvu sa komplimentima. Također, pišite poruke dvosmisleno. Žrtva vas treba razumjeti dovoljno, ali ne kompletno. Nakon mjeseca na dopisivanja, već bi vam žrtva trebala krenuti vjerovati. A ako ne, i ako vam ne želi poslati novce koje silno od nje tražite, tu slijedi korak 3. Ucijenite ju. Nešto tipa, znam gdje živiš ili živim ti u zidovima, najčešće funkcionira. Znam iz iskustva. Ako želite napraviti prijevaru koja će zadiviti sve, onda preporučam direktorsku prijevaru. Korak broj 1. Predstavite se kao direktor ili član upravne tvrtke. Ali pazite, morate biti uvjerljivi. Trebate poznavati organizaciju cijele tvrtke. Korak broj 2. Stvorite pritisak i tražite hitno provođenje plaćanja, ali opet, tu morate biti pažljivi. Koristite izjave poput: tvrtka ima povjerenje u vas, ili trenutno sam nedostupan. Također, možete koristiti prijetnje, laskanje i obećavanje nagrada. To će vas učiniti dosta uvjerljivim. I bum, keš je vaš. Sljedeća prijevara koju ćemo obraditi je investicijska prijevara. Kao što ime kaže, odnosi se na investicije. Dionice, obveznice, kriptovalute, sve u što se ulaže novac. Iskreno, nije ni toliko komplicirano. Recimo, sada da ste vi žrtva. Kada vas nazove neki nepoznati broj, vjerojatno je jedan od prevara. Nakon što se javite, mi ćemo vas uvjeriti u sigurnost investicije i brzo dobro pitati nje. Nažalost, neki ljudi su oprezni, pa njih teže prevariti. U samom početku odbijaju nenajavljene pozive o mogućnostima ulaganja, a ako se nekim slučajem jave, jako su sumničavi. Porastom pristupa internetu i stvaranjem online trgovina, sve više dolazi do prijevara pri kupnji online. Ponekad se na internetu znaju pojaviti ponude nezamislivo niskih cijena, ali proizvodi najčešće ili ne dođu, ili dođu u kompletno lošem stanju, ili dođe neki sasvim treći proizvod. Ja sam malo proučio par načina kako se zaštititi od takvih stvari. Potrebno je koristiti lokalne online trgovine što je više moguće. Vjerojatno je da se s njima može riješiti moguće probleme. Važno je provjeriti recenzije prije nego obavimo kupnju. Koristeći kartice, kasnije je veća šansa za povrat novca. Plaćajte samo preko sigurnog pružatelja usluge plaćanja. To plaćanje treba biti izvršeno na sigurnoj internetskoj vezi i na sigurnom uređaju. Moramo se paziti čudnih oglasa koje nude nevjerojatne ponude ili čudotvorne proizvode. Zapamtite, ako se nešto čini predobro da bude istina, nije istina. Ako proizvod ne stigne, prvo se kontaktira prodavač, a ako se oni najave, treba se kontaktirati banka. Druga najčešća prijevara je krađa identiteta. Ima mnogo vrste krađa identiteta i ja se ne šalim, sve se rimuje. Za prvo imamo phishing. Ova vrsta se odnosi na lažne poruke e-pošte. Pomoću njih prevarimo primatelja te ga navedemo na dijeljenje osobnih, financijskih i sigurnosnih podataka. Kako treba izgledati takav mail u kojem želimo prevariti osobu? Pa, mail mora izgledati identično onom tipu korespondencije koju banke doista šalju. Morate replicirati logotipe, sam izgled i ton maila. Kako bi bilo lakše namamiti žrtvu, trebate koristiti izraze koji su upečatljivi i ostavljaju snažan dojam na žrtvu. U prilogu trebate priložiti dokument ili poveznicu. U mailu pokušajte suptilno stvoriti pritisak da osoba otvori te priloge.
krađa identiteta SMS-om. Slično kao i prvo, samo do željenih informacija dolazimo preko SMS-a. To je također lako kao i prethodno, samo pošaljite SMS poruku žrtvi s poveznicom ili telefonskim brojem. Napišite da na taj način moraju potvrditi, ažurirati ili ponovno aktivirati svoj račun. To je prijevara telefonskim pozivom. Tim pozivom morate pokušati navesti žrtvu da otkrije osobne, financijske ili sigurnosne podatke, ali također možete tražiti da vam uplati novčana sredstva. I sada znate kako nekoga prevariti i kako iskoristiti nečije slabosti.